Nakon utakmice 23. kola Maxteve prve Hrvatske nogometne lige Rijeka Osijek, koju je Rijeka pobijedila golom Leona Benka, došla je još jedna lijepa vijest. Leon Benko potpisao je novi zanimljivi ugovor u svojoj karijeri. Nažalost, po navijače Rijeke, napušta Kvarner, napušta Rijeku, ali to je u svakom slučaju jedna lijepa priča na koju ćemo se malo osvrnuti i sa još uvijek nogometašem Rijeke Leonom Benkom. Leone, kada je vas zatekla zapravo ta vijest? Pa ovako, mislim, već neko vrijeme se priča o mom odlasku i evo sad je došao taj dan, jer stvarno ljudi više nisu mogli čekati, ponuda je stvarno izdašna i dobra za mene i za klub, tako da desilo se sad nakon 3 tjedna pregovaranja i to je to u biti, ne, sad predstoje ostale stvari koje se moraju riješiti i praktički za 2 dana bi ja već trebao biti gore, ne, u Kini. Kakve su zapravo emocije u trenutku kad ste saznali da napuštate Rijeku, napuštate Kvarner na kojima ste proveli skoro, ja bih rekao, vrlo plodne 2 godine? Pa, miješao se. I nije sad da sam ja ono, bit ću iskren i reću da mi je bilo stvarno lijepo ovaj period u Rijeci zbog svih ljudi koji su me prihvatili na lijep način i od kluba, navijača i sve, tako da stvarno sam zadovoljan, djeca su mi tu bili u vrtiću, u školi i mogu reći da sam stvarno sretan bio ovaj period ovdje i drago mi što sam bio u Rijeci. Drago mi što sam pomogao klubu u ovom projektu i sve to, ali ne znam, malo mi srce boli radi svega toga što je došao baš do sad u tom momentu i zbog svega toga, ali takav je život profesionalaca i ja sretan sam zbog sad te druge situacije koja se desila i svi znamo zbog čega se igra nogomet i zbog čega ja odlazim, ne. Međutim, ne znam, evo, stvarno drago mi što sam bio dio cijelo ove priče i ja se nadam da ću se vratiti kad tad, da li turist kao turist u Rijeku ili ponovo igrat u Rijeci, ne znam, to će vrijeme pokazati, ali možda ću biti u Oružaru umjesto Gašija, ali samo da me ne čuje, da me ne probuši gume sa 12, ali velim, mi smo nogomet je takav profesionalizam i nema sentimentalnosti. Ne? Meni je krivo zbog svega cijele situacije, ali šta je tu sad? Kada se gledaju samo činjenice, puno toga ste postigli u Rijeci, bili ste najbolji strelac lige, u ovom trenutku ste najbolji strelac lige u tekućoj sezoni, postali ste i reprezentativac Hrvatske u dresu Rijeke, ali i ljubimac navijača, naravno, ali zbog čega ćete vi pamtiti ove 2,5 godine provedenih nakon tri? Pa mislim, od prvog trenutka do sad meni je stvarno bilo predivno i sve, znači nemam posebni neki detalj osim stvarno ovih utakmica koje smo, ne znam, Stuttgart, povijesna utakmica za klub i tako, ali mislim da smo bili jedna dobra klapa i drago mi je da sam bio dio toga. I sad sve te stvari koje su došle igrama od najboljeg strelca lige kao najboljih igrača i tako dalje, mislim da je to sve zaslužna cijela ekipa, ti igrači koji su bili uz mene, jer normalno nogomet je kolektivna igra, tako da bez njih ne bi mogao ništa napraviti sam. I to je to u biti, ono, zahvaljujem se njima što su mi bili podrška i navijačima i igračima i treneru. I ništa, idemo dalje, ne? Meni osobno uspomeni će biti onaj vaš gol protiv Hajduka. Mnogi su ga usporedili sa Van Bastenovim legendarnim pogotkom. No, bilo je još takvih voleja. Ljevica je dobro određivala ovaj 2,5 godine. Ma dobro, meni je svaki gol bi jednako bitan kada se pobjeđuje, kad se ne pobjeđuje. Nije to to, ali mi napadači smo zaduženi za golove i velim, to je plod cijele ekipe bio i drago mi je da sam došao do nekih uspjeha na kraju svega i to me je prodalo, ne, i
Tako da bez zdrave sredine, bez dobrih igrača i tima sigurno ne bi bilo toga. Ne? Kako će Rijeka sada bez vas? Pa ja želim puno sreće i da ostvari što bolje rezultate i u kupu, jer mislim da se može osvojiti taj kup bez obzira na Dinamo i da su što bolje u prvenstvu. Mislim da imamo sad dosta težak raspored i bit će dosta teško, ali mislim da igramo sa dvije ekipe koje su stvarno jake pred domaćom publikom i da će Armada i ostala grupa ljudi koja dolazi ovdje bodrit ekipu, da će biti 12 igrači i da će dati snage ekipi da dođe do željenog rezultata. Leone, hvala lijepo. Hvala vam zapravo za ove 2,5 predivne godine što ste proveli u Rijeci, što ste razveselili sve ljude u klubu, sve navijače i vjerojatno i svu sportsku javnost Rijeke. Još jednom hvala i puno sreće na vašem sljedećem poslu, dosta daleko odavde, ali vjerujem da ćete ga obavljati jednako uspješno. Ništa, hvala vama, zahvalio bih se upravi, klubu, svim igračima, svim navijačima, pogotovo Armadi, što su bili dio mog života, odnosno karijere i ništa, idemo dalje, ne? Vidjet ćemo se kojim drugim putem, ne?